dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljeni su i Marija. Lijepi vam pozdrav na početku još jednog našeg radijskog druženja, na početku emisije Agape, kao što smo i čuli u ovoj najavnici. Ovo isti hvaljen su Marija upućuje mi našoj gošći tei Sušac, hvaljeni Isus si Marija. Hvala Isu Marija. Draga Teja, vi ste voditeljice inicijative 40 dana za život, ali smo vas pozvali ne samo izbog toga divnoga dijela koje radite, nego da kao gospođa, žena, vjernica i posvjedočite e, i svoj tijek života, ali i vjeru i obraćenje. Zato vam želimo dobrodošlicu i drago nam je da ste se vi evo, kao jedna žena našli ovdje u našoj emisiji. Povremeno znam čuti od naših slušatelja kako je puno više muškaraca gostiju. Hvala vam što ste me pozvali. evo ja mislim da nekako da je jako bitno kad dobijemo poziv da odgovorimo na taj poziv bez obzira što bismo mi možda radije to izbjegli ali ja sam počešćena što sam ovdje osjećam se nedostojno biti u ovoj poznatoj emisiji ali evo bog dragi ne ja si spojio pa da, neka Bog tako ima bude. svoje puteve to je ono kao što ste sada rekli odazvati se na poziv gospu je zahvaljujem hvala vam što ste se odazvali mome pozivu to znači zapravo čuti čuti tako nekada te poticaje jeste li to dobro da više nego dobro ja sam dakle evo rekla bi u nekom stanju neki balon milosti koji vlada uh, proteklih mjeseci zbog svega ovoga što se počelo događati intenzivno i evo to je vjerojatno ta da. otvorenost evo, često spominjemo tu riječ milost kako vi to doživljavate što je to poma milost kako vi to možete opisati nekom nekome reći što vi to osjećate kakva milost kako što u sebi vi kao proces neka doživljavati. Da, ja mislim da je milost, da je to jedan nezasluženi dar od Boga, dakle, koji može dobiti svatko i da prvenstveno trebamo biti otvoreni za taj dar. I moramo ga željeti na neki način. Često se spominje ta milost, kaže se da netko ima milost molitve, netko ima milost posta, netko ima milost bdjenja, netko ima milost, ne znam pokorničkog života. Sve su to milosti. Dakle, mi kao ljudska bića, uh, ako idemo i ako nešto ulazimo sa svojim snagama, teško da ćemo moći daleko dogurati, ali s milošću Božjom možemo one stvari koje se nama čine apsolutno nemoguće. I Međugorje je nekako veliki dokaz toga. U Međugorju je milost besplatna, dostupna je svima. Mislim da samo treba biti otvoren i zgrabiti je. Da, primiti ono što je tako na dlanu. Da. Te ja evo rekao, vi ste voditeljica inicijative 40 dana za život. Mi smo o tome u našem programu govorili, čuli smo i u medijima, ali evo zbilja volimo i od vas čuti. Što je to ta inicijativa, koji su je glavni ciljevi i što to znači 40 dana za život? Evo možemo se nadovezati na milost koju smo spominjali, 40 dana za život, inicijativa koja je rođena 2007. godine službeno, 2004. godine neslužbeno u Americi i prvenstveno je proizvod Božje milosti. Dakle, grupica ljudi, jedan od njih je proživio sam svjedočanstvo uh, života, dakle da je dijete koje je trebalo biti pobačeno i otac mu je na samreti to priznao taj čovjek nakon tog iskustva i tog priznanja svog oca, vlastitog oca, uh, je osjetio dakle, poziv da nešto promijeni. I kroz molitvu njima je došao poticaj da trebaju moliti i postiti 40 dana. Zanimljivo je da to je jako povezano, dakle ta dva ključna elementa su povezana sa Međugorjem, jer to dvije, jedna od dvije najvažnijih poruka koje je Gospa ovdje daje već više od 34 godine. Dakle, taj, ta ideja je bila njihova ideja i oni su to u početku mislili da će samo raditi ispred jedne klinike, stajati ispred klinike gdje se vrše pobačaj, moliti, postiti 40 dana kako bi se prestalo s time. Na koncu nisu ni slutili da će 2007. godine ta inicijativa postati međunarodna inicijativa i do sada se proširiti u već više od 30 zemalja. Ove jeseni, ove kampanje koja je završila prvog studenog na svi, Sve, na svi svete, a, je sudjelovalo 307 gradova u čitavom svijetu. Plodovi dosadašnji te inicijative su nebrojeni. Kada govorimo o konkretnim životima koji su spašeni, spašeno je 10.874 života. Samo u ovih zadnjih 40 dana, 543 života. Da, to što vi znate izravno, da, se a plus zna izravno. oni koji su sigurno da. to učinili, a nisu se ni dijavili. Tako je. Ima mm -hmm. puno ljudi koji mi znamo to sigurno, koji zbog stida i zbog, um, možda, ne znam, vlastitog srama, ustručavanja, straha da će ih netko osuditi ako se to sazna, iako u ovoj inicijativi doista jako bitno napomenuti da je jedan od najvažnijih elemenata taj miroljubivi element koji automatski isključuje svako osuđivanje, osuđivanje osoba koje to čine, osoba koje nagovaraju na pobačaj i naročito liječnika i medicinskog osoblja koje se bavi time. Dakle, isključeno je osuđivanje tako da mi možemo pretpostaviti da su te brojke puno, puno veće. A oni drugi nevidljivi plodovi su ja bih rekla nebrojeni. To se nama pokazalo u samo tih prvih 40 dana, u prvoj kampanji u Mostaru, plodovi koji su se javili su doista, doista, doista ogromni. Hvala, dragom Bogu. Mi ćemo govoriti o tim plodovima, ali prije nego potanko progovorimo o toj inicijativi, tim divnim dijelima koje ostvarujete zajedno sa ostalim volonterima koji to rade iz ljubavi prema životu. Malo ću vas upoznati, a Vi ste već 17 godina u braku, je li tako? Da, više od 16. Da. Vaš suprug je moj imenjak Mario. Da. Je li dobar muž? Da, Mario je, Mario je doista evo moj veliki blagoslov i ja nekako vjerujem da Bog sve što čini, čini uh, sa planom koji je posve uzvišen. I taj plan je nama u trenutku kada mi stupimo u brak nepoznat mi ne možemo znati taj Božji uzvišeni plan, ali onako nekako s vremenom, ako živimo onako kako gospodin želi da živimo, može se dogoditi da mi počnemo naslučivati ej, pa ti si baš bio super u pravu kad si nas dvoje spojio. Uh -huh. Tako je nekako moj temperament i sve drugo što, što je meni svojstveno kao ženi i one karakteristike koje Mario ima su zaista jedna dobra kombinacija. Ja bi se usudila reći. Da, i te, vi ste 17 godina dakle u braku, ali nemate djecu. Da. Mi smo dakle uh, mislim vjenčali smo se 99. godine i vjenčali smo se nisam baš pa siguran da je puno parova u trenutku kada se odluče vjenčati da razmišljaju kako smo mi razmišljali u tom trenutku. Nas dvoje smo apsolutno željeli, dakle ja sam uh, imala onako poprilično Uh, Popriličan ambiciozan život prije, prije stupanja u brak i studirala sam u inozemstvu nekoliko godina i mene je isključivo zanimala samo karijera. Ja sebe nisam nikada vidjela ni kao majku, ani kao udatu ženu dok se nije dogodila ljubav i evo Bogu hvala pa se to dogodilo i ja sam prije odlaska na studiju u Ameriku. Uh, upoznala svoga muža i nekako tijekom tog studiranja ja sam osjetila da to sve, sve taj svijet koji je bio pripremljen za mene, koji je uh, čekao mene i koji je nudio puno, uh, ovaj svijet, svijet u Americi koji je čak i jeli, nudi više nekih mogućnosti uh, svjetovnih nego, nego ovdje ja sam nekako shvatila da, ja to, da to nije za mene i da se ja jedino želim vratiti i udati i imati, ako je moguće, petjera djece s mjesta. To su bili naši planovi, a stvarnost je postala drugačija. I godinu i pol nakon što smo mi bili u braku, meni je diagnosticiran karcinom i dobili smo dijagnozu da, dakle, tada mi je rečeno da vrlo vjerojatno nećemo nikada imati dijete medicinskim putem, kako liječnici kažu, onako olako. Uh, I ja se sjećam, dakle, to je bilo 2001. godine A ja sam netko koji je odrastao u Vraslavkovoj školi Ja sam imala evo, taj veliki blagoslov i milost Da sa nekolicinom mladih ljudi mogu rasti I provesti te svoje najvažnije godine Mladalačkog života u društvu pokojnog Vraslavka I ono što je meni bilo uh, lako, dok je bio pokojni Vtaslav koji bilo upravo to. Dakle, ja sam znala da pokojni Vtaslav koji ima rješenje za sve. On svaki problem može riješiti. Njemu se nijedna situacija ne čini beznadnom I ja se sjećam neposredno prije nego što je on umro uh, Dakle, znam da je bila misa za časne seste i fratre i, dakle, koji su poginuli. I ono, je li treći student koja se slavi. I ja se sjećam tako jednog našeg razgovora prije te svete mise. I tako meni kaže, ma to je sve lako. Kao, a meni se to činilo kao neki nenormalan problem tada u tom trenutku. I pokojni Fraslav koji je umro i malo nakon toga dakle dolazi ta diagnoza. I ja sam stvarno baš proživljavala agoniji u pravom smislu riječi. Meni je bilo to jako teško prihvatiti i prvo nisam bila sigurna kako će to proći, hoću li ja biti dobro, a što ako ja budem dobro pa se dogodi to. To mi se činilo kao najveća osuda. I doista ja znam da tako mladi parovi to doživljavaju i ja mogu posvjedoći da to je stvarno tako. To vam se čini kao najgora stvar koja vam se može dogoditi u životu. Čini se gora od smrti, gora od ne znam, neimaštine, od bilo čega drugoga. I neću zaboraviti kako sam otišla do, na ispovijed i nakon što smo se vratili Zagrebe Iz bolnice i Fra Svetozar je bio dakle, u ispovedaonici i on meni rekao rečenicu koju ja tako često spominem poslije. On je rekao, ali Teja, djeca nisu uvijed za sreću. Dakle, djeca nisu uvijek da ti i tvoj muž budete sretni. A ja sam onako odgojena u obitelji koja je jele uvijek poštivala fratre i da nije bilo tog odgoja, ja bi vjerojatno njemu nešto rekla. Tipa ono, pa kako ti možeš znati? Pa ti nisi majka, pa ti nisi oženjen, pa ti ne možeš znati da su djeca su doista nešto što je najvažnije. I ja, ja sam shvatila da on tada mi pokušava ispričati kako mi možemo biti sretni, kako možemo biti radosni, kako možemo imati ispunjen život, kako možemo imati život koji izrači, koji šalje poruku drugim ljudima. To je smen men stvarno činilo kao nemoguća misija, ali to je bilo Bogu hvala prije 15 godina. To je, to je vaše... Tadašnje stanje. Da. Uh -huh. I pomalo kako je, dalje je to teklo? Dalje je teklo, uh, ja bih rekla, godine plaća, godine očajavanja, godine beznadnosti uh, u tom duhovnom smislu, a na drugoj strani opet i velika milost koju sam ja primala. Imaju, zato što sam radila u Međugorju To je bio najveći dar Dakle ja sam nakon toga počela raditi u Međugorju Sa hodočasnicima I malo pomalo sam ja počela svačati U sve te hodočasnike koji su tu dolazili Uz nekada stravična Stravična iskustva koja su oni nosili Sa sobom i donosili ih tu u gospi Da to što ja imam Uopće nije ništa strašno uh -huh. Da to čak nije neki križ uh, Dogodilo se da sam ja Bila dobro fizički i zdravstveno sam ja bila dobro i liječnici su to tumačili kao neko čudo. Dakle, oni su govorili da jeli, te njihove prognoze nisu bile baš tako dobre i rekli su ono što je najvažnije bit će kako se vi budete ponašali. Tada vam liječnici Zagre, u Zagrebu bolnici, dakle, uh, savjetuju, pa tako knjige neki o samospozna i upoznajte sebe, različite, dakle, neke stvari koje nisu baš imale previše veze sa duhovnošću ja međugorskom i ovom našom katoličkom. I ja sam tako korak po korak, uh, ne znajući baš puno odgovora na to, uh, živeći u braku, mislila da rješenja moraju doći preko noći. I to vam je ona ljudska oholost svi u nas koju mi nosimo u sebi. Mi mislimo prvo da smo jako dobri i da nešto ne zaslužujemo. I meni je to bilo najveći, dakle, najveća, najveća, najveća stvar koja mi je pomogla, to nije nešto. Dakle, ja sam shvatila to što je se dogodilo, da u biti nije osuda, nije Božja kazna, ni čak ni križ, nego je blagoslov. Ali je trebalo puno godina da ja to shvatim. Evo vi sigurno sada ja znate da nas na tisuće ljudi sluša koji možda imaju nekada slične takve situacije. Ljudi se nađu pred jednostavno činjenicom teške bolesti dijagnoze koja uzima na neki način dio budućnosti koji smo planirali što njima reći kako, kako, kako njima neku riječ kazati kao što je vama recimo Svetozar kazao fraslavko i ostali da. kako se ponašati u toj situaciji ja znam da vam uh, riječi koje netko kaže nekome naročito kad vam ih kaže netko tko ima djecu ne zvuče vam baš utješno ja sam imala prijateljice koje su strepile, kako će meni reći, da su one trudne. Ja bih u prvim tim godinama, koje su stvarno bile godine mraka, plakala svaki put kad bi saznala da su one trudne. I to vam je tako teško i ono, osjećate taj majčinski nagon u sebi, borite se s time, a na drugoj strani osjećate kako uh, ste zakinuti za nešto. Onda da, stalo, pitanje... hoćete li to reći kao da se javlja jedna zavist. A, to u svakom slučaju nije zavis... Ne, Na. ne bih ja rekla da zavis... To je bol, bol je to je samo bol. Uh -huh. To je čista, čista, čista uh -huh. fizička i duševna bol. Dakle... Uh, mi živimo u tradicionalnoj sredini Naročito je teško kad se to dogodi u Hercegovini uh -huh. uh, Naročito je teško Kada se, dakle, i muškaci Moraju nositi s time uh, Još uvijek vam vlada neki mentalitet Ono, niste dovoljno Niste ništa postigli u životu Ako niste rodili dijete uh -huh. uh, Ja sam nekako uh, shvatila da, dakle kako čovjek Fede koji ima jednu uzrečicu i kaže mi moramo stalno gledati u nebo da bismo postali svjesni toga da smo mi stvoreni za nebo. I upravo kroz te gospine poruke i ono što je gospa govorila o Međugorju, ja sam počela intenzivnije razmišljati o vječnosti. I shvatila sam, dakle, da ja sam stvarno, da joj sam shvatila da koliko god mi živimo ovdje na ovom svijetu, dakle, bez obzira da to 50, 60, 70, ma 100 godina, to je u Božjim očima treptaj oka. Gospa je to rekla i u vječnosti, dakle, za vječnost mene gospodin neće pitati te koliko si djece imala, kakva su bila ta djeca, pitat će me što si ti učinila i savjeti koji vam druge ili osobe mogu dati često znaju biti kontraproduktivni. Iako se ljudi trude reći najbolje što znaju ili vas utješiti nekako, ja bih rekla jedini koji može donijeti mir, jedini koji može donijeti blagostanje i blagoslov je dragi Bog. Bez njega sve ljudsko je doista šuplje. Da. Jeste li vi tada uspjevali kvalitetno pod navodnicima moliti, skrušeno moliti? Ili ste možda malo bili pod navodnicima i ljuti na Boga što se vama to događa, tek ste ušli u brak, mlada osoba i oboljavate na način. Ne samo da imate tešku dijagnozu nego i informaciju da. da nećete zbog toga moći imati djece, a tako i želite tu djecu. Da, ja sam, ja sam shvatila dakle, da je moja molitva ja sam odgojna u tradicionalnoj obitelji koja se jako puno molilo i mi smo, dakle, mi smo, ono, slijedili gospodine poruke, ali vam sve to i odgoj i obitelj i ta molitva u trenucima kada dođu takve stvari ne znači puno ako vi nemate živi doticaj s Bogom. I taj živi doticaj ja sam vidjela da se događa jedino u Međugorju. Ja sam ga osjećala Kod drugih odočasnika Osjećala sam ga kod ljudi koji tu dođu I potpuno promijene svoj život Kod ljudi koji odu doma sretni Kod ljudi koji odu doma uh, Jesu mogli oprostiti I U tim godinama se u mene nagomalavalo svašta Veliki neoprost Neoprost prema sebi mm -hmm. uh, Neoprost prema Bogu I to je sve trebalo očistiti i izvesti na dobro. A Bogu hvala, naš Bog je strpljiv. On, onako nekada ja vjerujem, ja uvijek kažem da On točno koristi one metode koje su potrebne za sve nas. Ja sam tako iznimno tvrdoglava i to nije nikakva vrlina, nego je to, da pače, velika mana. I to je Bog i mene morao malo kušati kroz bolesti i kroz neke tako fizičke padove i, i neke dijagnoze koje su bile onako malo Ajmo reći zanimljive Jer ja sam bila jako tvrdoglava. doglava I ja sam stalno Dakle u, u, uvijek sam mislila Ok ti pobjediš jednu bolest Pobjediš nešto Ali to si ti pobjedio Zato što si ti baš tako super dobar Pa ti onda dođeš liječnik Pa kaže bravo te A ja vidite kako ste vi to uh -huh. Ne sluteći da je to isključivo dar Nezasluženi dar Besplatni dar Koji nikakve veze nimao sa mojim sposobnostima Sa mojom osobnošću Ne je bilo dragi Bog koji je djelovao u tom trenutku. I evo, Bogu hvala pa Bog nije odustao. Da. Jeste li možda u tim trenucima ponekad znamo o čuti od ljudi i čitati sebi, prebacivali krivnju, možda je to Božja kazna? za nešto iz mladosti je li Absolutno. to kroz glavu? Apsolutno. Mm -hmm. To je bilo dakle, mišljenje koje je vladalo i kod mene i kod mog muža. Mm -hmm. Mi smo stalno mislili da je to nešto vezano, dakle da je to, da je to stvarno kazna, i krivite se za postupke koje ste radili u mladosti, krivite se za svaku misao, krivite se za sve ono što ste pomislili da biste da. mogli dakle, možda učiniti olako nađemo razloge da. Jer svi smo grešnici da, da je da. to kao plod toga. Da, to je krivo. Mm -hmm. To je krivo. Mm. Naš Bog nas ne kažnjava. On je Bog koji samo izliva milusređe na nas. I čak i neku situaciju koja se u jednom trenutku može činiti kao loša situacija, ili kao čak evo ljudski kazna ili osuda, on može izvući na dobro i on to čini. Mm -hmm. Naravno, ovdje vašega muža nema, ali vjerojatno ja pretpostavljam da je možda i teže bilo vašem mužu mariju nego li vama. Jeste da. li vi to osjećali? Možda? Stalno. Um, kao što je rekao hercegovina uh, mi smo vam ovdje krvuti jako aha, aha. ja sam tek radeći imajući kontakt sa hodočasnicima iz libanona i to sam onako znala često reći kako libanonci dolaze u međugorje na hodočašću ustvari bismo mi trebali ići u libanon da naučimo o toj ljubavi tom istinskom pravom kršćanstvu koje tamo vlada Uh, gdje su ljudi puno otvoreni, gdje ljudi ne skrivaju emocije, gdje ljudi plaču, gdje ljudi se ljube, grle, dakle ovdje kod nas to baš nije tako rašireno i upravo zbog tog mentaliteta i zbog tog stava koji vlada naročito kada su tu muškaci u pitanju, ja vjerujem da je svim muškarcima puno teže nego ženama i uvijek sam znala reći svojim prijateljicama koje su se nosile sa sličnim problemima da mi moramo biti taj stup za naše muževe, da o tome kako se mi ponašamo ovisi kakvi će biti naši muževi. Da ako mi šaljemo poruku da smo tužne, depresivne, naš muž dođe doma i zatekne nas kako plačemo ili se nismo ustali iz kreveta, nam je taj dan jako teško i vjerujte mi, postoje dani kada se ne želite nekada ustati iz kreveta. Postoje se dani kada se ja nisam željela ustati iz kreveta. Danas, Bogu hvala, to, se, to, je, dakle, to je otišlo, ali... U tim trenucima to muž ne treba vidjeti. Dakle, on treba vidjeti radosnu ženu. Ženu koja um, zrači onom istinskom radošću preko koje će on upoznati da to nije nikakav težak teret da će on dakle da je on sklopio sakramenat i bog dragi je dakle sakramenat je između muža i žene nije da. između muža, žene i djece mm -hmm. djeca su dar koji dođe, dođe kasnije ali nisu uvjet da bi taj brak bio sretan ili uspješan nipošto jedan moj prijatelj kaže muškarac ima snagu ali žena mu je daje tako je Sto posto. Ja sam apsolutno uvjerena da uh, mi kao žene imamo uh, opciju dakle, u našim rukama to kako će, kako će kako, kako, kakav će naš muž na kraju biti. Hoće li to biti muž koji će biti spokojan? Hoće li to biti muž koji će biti rastresen zbog nečega? Dakle, to je velika odgovornost i, i nekako uzvišena služba, da. ja bih rekla. Da, Vjerujem da ste vi te svjesni što izgovarate, dakle želite na neki način veliku odgovornost staviti na pleća žena naravno i ona sva na ženoj strani ali uglavnom koliko vidim hoćete reći da žena ima tu puno važniju ulogu da ona može da je moćna da može puno učiniti. apsolutno ja to mislim i mislim da bi se puno muškaraca s time složilo Aha. ne zato što ja želim umanjiti vrijednost muškarca ne ja se apsolutno dakle ja sam a... Ne zagovaram nikakav feminizam da, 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 da. Niti Dam, je to razumijem. veličanje žene Nego je to jednostavno Dakle mi uh, Mi imamo veliku odgovornost I, i žena uh, Žena je nekako Bog je, to, Bog je to tako stvorio Dakle mi se Trebamo biti poslušne I poštivati svoje muževe I nekako kad to činimo Onda dobijamo tu snagu To je nekako baš nekako lijepo zapakirano, upakirano i tek u svetosti koja se živi sa Bogom, to može doći da. do izražaja K Kako onda vi gledate, danas imamo jednu napadnu želju žena, neku borbu za ravnopravnost, ali čini mi se na kriv način. Jer Kao da žene ne shvaćaju što je njihova e, uloga, ne shvaćaju svoj identitet, svoje poslanje. Tako je. Traženo što im zapravo ne pripada po prirodi i naravi života. Da, žena treba biti žena i mislim da je isto tako dakle da smo mi imamo puno sposobnosti, imamo mogućnost obavljati više stvari istovremeno što nijedan muškarac ne može, dakle, ne može raditi dvije stvari, mi možemo raditi 14, mi možemo izgovoriti stotine tisuća riječi u jednom danu, a muškarci mogu mm -hmm. dakle maksimalno petnaest tisuća i to je limit za njih. Ali Uh, Uspriko tome ja i dalje mislim dakle, da sve to što se danas događa da je to u stvari gubitak za žene Da to nije nikakva pobjeda nego da su one same na najvećem gubitku A sve to dolazi iz nekako duboke spoznaje samoga sebe Čovjek tek kad počne upoznavati sebe može spoznati dakle, svijet koji mu je Bog dao I može spoznati dužnost i zadaću koju ima u ovome svijetu Bez toga teško uh -huh. I sada mi je onako čudno, znam da ste mi kazali da ste vi zapravo pravo obraćenje doživjeli tek prije pet godina. Ovo tek bi mogli izbrisati jer nikada nije kasno. I sada ste živjeli u Međugorju, prošli ste svu tu traumu, muku oko bolesti, molitve, pitanja, nedoumice, strahovi. I prije pet godina Teja se obratila. A radila u Međugorju već prije toga više od deset godina. Ja bih rekla počela se obraćati jer je obraćanje. <laughs> da, obraćanje, Dakle, to je, ja bih rekla da je to bilo samo moje inici, dakle, inicijalno obraćanje. Da, I doista je jeste bilo, nastupilo pet godina. dakle, molili ste obitelji, obitelj vam je po bila zelenika, vi ste sada sušac. Dakle, molili ste krunice obitelji, živjeli ste kršćanstvo, vi kao djevojka živjeli ga, u braku ga živjeli, u bolesti živjeli vjeru. I sada vi kažete da ste jednom doživjeli posebnu milost, nazovimo to put, početak vašeg obraćenja. Daj nam ispričajte, Tea, zbog naših slušatelja, to je zbilja jedno, mislim, majestralan trenutak da čujemo što to se dogodi čovjeku, da ne dan put neke stvari doživljava drugačije, vidi drugačije, da vrijednosti sustav se u glavi promijeni, da nam neke stvari koje su nam bile važne postaju suvišne i obrnuto. Jeste nije to kojima ne bilo ništa spektakularno, ni, ni, blizu stilu kakvi su da. imali dakle, ljudi. Zato, prvenstveno zato što sam ja dakle, netko koji je dotada bio tradicionalni vjernik. Ali ja se uvijek sjećam Što bi govorio pater Ivančić Da je lakše obratiti 2000 ateista Nego dva tradicionalna vjernika mm -hmm. I to doista jeste tako Jer mi kao tradicionalni vjernici Stalno mislimo, ma ja činim sve dobro Pogotovo mi koji smo ovdje u Međugorju Dakle, mi smo na izboru milosti Mislimo da je gospod tu došla I zabrala je nas I ok, ne trebamo mi više ništa činiti Na svom vlastitom obraćanju ja to doista nisam shvaćala Ja mogu reći da sam ja bila tu a da sam praktično bila i gluha, i slijepa, i žedna, i gladna. A bila sam na izvoru svakodnevno. I sve nekako to što preživljavate i sve te stvari koje ste preživjeli prije, shvatite da su bile mali, mali, mali predokus punine koji čovjek počne osjećati nakon tog događaja. Ja sam, evo, nakon što je, dakle, nakon što smo mi uh, saznali da ne možemo imati djecu, uh, nakon toga sam, dakle, ja svake godine išla, uh, molila sam devetnicu i ja bi pješačila od svoje kuće gdje živim, na brdu ukazanja, nikakav spektakularni hod, to je 7-8 km, ništa strašno, i molila bi svakodnevnu krunicu, s jednom nakadnom, samo da ja postane majka. I te godine, dakle, dakle nije, bilo, nije bio nikakav poseban dan, ja sam mislila da je to i običan dan Bilo je rano jutro Nije bilo srećom puno ljudi na brdu kazene I ovi koji su bili Ja se zeznam da bi se oni pobjegli <laughs> Koliko sam ja plakala Kada sam uh, Moleći pred gospodinim kipom Dakle to je bilo samo Samo spoznaja koju sam ja dobila U srce živa spoznaja Da sve to što sam ja željela I što sam željela promijeniti I što sa čim sam čeznula Nije bio križ nije bio teret, nije bilo ruglo, nije bila sramota, nije bila propast, nije bila katastrofa, nego je bio blagoslov i jeste blagoslov. I ja vam u tom trenutku od osobe koja plače, želim biti majka, gospe, kako to da ja nisam postala majka, ovolike godine ti ja dolazim i molim, Plačem i govorim, gospe, hvala ti pa nisam postala majka. Jer sam ja tek tada spoznala, dakle, zašto, što Bog želi od mene ispoznala sam koliko sam se ja opirala Božjoj volji i to vam je nekako, to vam se ruši, vam se čita, vam se sustav sruši. I doista sve stvari koje su do tada bile bitne, prestanu biti bitne. Mene je preko noći prestalo zanimati većina nekih svjetovnih stvari koje su me do tada zanimale. Mm, još uvijek je ostalo tu dosta svjetovnih stvari koje ne, ne. mene i dalje zanimaju i mi nekako evo nadamo se da čovjek kako to napreduje na tom putu prema gospodinu da će se to otkidati i odlamati ali to vam doslovno kao da dobijete neko ono kao začepe vam se uši ne može to više ulaziti u vas ne možete to više slušati shvaćate da to vrijeme bilo izgubljeno vrijeme da to propalo da to nije nešto što vi trebate nastaviti raditi e sad ono što se dogodi poslije toga je Doista milost da možete vidjeti, vidjeti stvari drugačijim očima. I upravo to da gledate stvari drugačijim očima je bilo presudno za mene i za moj brak. Ja sam do tog trenutka mislila da se moj muž treba promijeniti. Da se okolina moja treba promijeniti. Da svi oni ljudi s kojima imam problema u komunikaciji, da se oni trebaju promijeniti. A tada sam shvatila da se jedina ja trebam promijeniti. I onda kad Bog počne to raditi, kad Bog počne djelovati, kad se mi otvorimo tom Božjem djelovanju, onda se sve to drugo mijenja. A po prvi put ja ne govorim nikome ništa. Dakle, ja neću vam govoriti svome mužu, ej, ja mislim da bi stvarno bilo super da mi molimo tri puta dnevno, zajedno. Da mi molimo svaki dan krunicu, da živimo sakramentalni život, jer moj muž to sada radi bez da ja to njemu kažem. Dakle, stvari koje su prije bile nepojmljive, sada su posve normalne. A nije se, upravo, ni se dogodila nijedna rasprava da bi se ne dogodila. Nije se dogodilo nijedan sukob. One se jednostavno događaju. I mislim da je to nekako uh, to je najveći plod obraćenja, ne samo mog, nego svih ljudi. I ja bih rekla, kao što Sveti Pavao kaže, vruće čeznete za duhovnim darima. Ja bih rekla da mi ovdje moramo vruće čezniti za darom obraćenja. To je dar koji je svakodnevan. Dakle, neće prestati ni za deset godina, ni za petnaest, ni za dvadeset. Koliko godina mi ostanemo ovdje, nama Bog daje priliku da budemo svakim danom bolji, sretniji, ljepši. Meni je nekako bilo, može to zgodno spomenuti zbog žena, jedno iskustvo koje sam ja imala u Irskoj tijekom jednog putovanja kada sam upoznala jednu ženu uh, koja je tada pričala Ja ona tako prekrasno pričala, izgledala je prelijepo. Ja nju gledam i sad razmišljam si, ja sam bila tada možda imala 32-33 godine, sada imam 38, da ona maksimalno ima 38 godina i ona sad spominje unučat, unučat, unučat. Ja sad gledam, sad mislim, pa dobro, mislim, koja unučat? Ja nju pitam, pa reci mi, ono, je, čija unučad, ne razumijem. Pa moja. Ja se kažem, pa dobro, ali ti nemaš više od 40 godina, mislim, kako to da si baka? Ona kaže, ona je tada rekla da ima 62 godine. I ja sam se šokirala kad sam Pazite, mislim, nije to sad muškara da, da sad procjeni žene Kad procjenjuju, uh -huh. mi smo poprilično točne Kad procjenujemo dob drugih žena Dakle, mene šokiralo Ja pitam nju, pa dobro, mislim Tad sam ja još uvijek, to bilo prije mog obraćanja Ja sad mislim, a mora da koristi neke kreme Mora da koristi ovo, ko zna kakve tretmane koristi I ona kaže, da, da Ja idem na botoks svako jutro Ja ono, pomislim, botoks Ona kaže, da, ja se ustajem u pet pješačim ću im do sati i po idem na svetu misu i onda ostajem u klanjanju sat vremena nakon svete mise. To je moj botoks. Ja sam tada shvatila da ta žena prelijepa i da ona lijepa upravo zbog tog svog načina života. I nekako ono, shvatite dakle, da svi oni tereti, sve, ono, sve neke suvišne stvari koje mi nosimo na svojim leđima, na, svojim, na svom licu, to sve odlazi. To sve odlazi samo kad se mi otvorimo i kad Bog počne da, to činiti. to je zapravo ono što mnogi ne shvaćaju da je najljepša ljepota žene upravo u toj duhovnosti. Da. da. vašu dušu kad Božija milina ispunja da vi onda zračite. Da, nadamo se to, tako trebamo čeznuti za tim. Uh -huh. A te evo, malo ćemo sada vidjeti kako ste vi na neki način priopćili drugima da se dogodilo nešto, da, da vi drugačije sada doživljavate svoju vjeru, Boga, Gospu, neke stvari. Jeste li imali tu poteškoća u komunikaciji s drugima? Jesu li vas pitali možda je li nešto s vama se događa? Treba li vam pomoć? Da. Ma ja vam nisam to nikome priopćila ni nekakav spektakularan način. Ja sam tek kasnije postala svjesna doista onoga što se dogodilo. To jutro na brdu kazanja. Uh, ja bih rekla tada, nakon toga, jednostavno vam ti ljudi koji ste imali dotad u životu, oni se izmaknu, dođu neki drugi ljudi i to se nekako s vremenom posluži na svoje. Mi u nama u ljudima uvijek ostane čežnja, zašto je netko otišao, zašto mi više netko nije prijatelja, bio mi je prijatelj do tada, ali moramo shvatiti da, da je možda baš to Boži plan i nikada ne odbacivati ljude zbog toga što, što se dogodi, nego jednostavno, evo, čeznuti za tim da, da oni istu stvar iskuse, možda preko našeg svjedočanstva, koje nikada ne biti agresivno. Ja sam, evo, često napravila i puno pogrešaka, A, baš u tome nekad mislite, e, trebam reći ovo, trebam reći ono. Ne, mi vam jednostavno trebamo svjedočiti životom, tek onda ćemo biti autentični i ispravni. Dobro. Mi ćemo sada čuti jednu pjesmu jer ćemo se kasnije vratiti upravo temi ove pjesme Nemoj me ubiti majko. Dragi slušatelji, s nama je ovdje u studiju emisija Gape, Teja Sušac, voditeljica inicijative 40 dana za život supruga. 17 godina u braku, već, ali znamo evo razloge zbog čega nema djece, tako ih želi, ali je dobila druge milosti. Ostanite uz nas jer ćemo zbilja i u drugom dijelu naše emisije Puno toga za naše srce i dušu korisnoga čuti Nemoj mem ubit majko pod srcem im sam se skrila posteljica ugodna mi meka Srce čujem kako kuca Ja sam živa Ja sam živa Nemoj me ubit majko Si sam da se branim Nedužna sam nisam kriva Zašto život da mi kratiš mi poklonila. Sam čovjek dušu imam, postati ćeš ubojica, kriva za krv, ne ga nikad nećeš imat mira.

I slušatelje, evo, ovo je pjesma Vapaj nerođenog djeteta, da majka ne učinjeno veliko zlo. Nadamo se da će te majke u izgubiti svaku volju da bi svome djetetu čedu naudile i da nikada nećemo moći više razgovarati o majkama koje ubijaju svoju nerođenu djecu. S nama je u studiju Teas Sušac, evo pitali su i slušatelji, dakle studirala je engleski jezik i hrvatski jezik, radi ovdje kao voditeljica, prevoditeljica, ali evo večeras bilja govorimo na temu njezinog pogleda na vjeru, obraćenje, brak, život, a osobito na inicijativu 40 dana za život. To je evo sigurno kada ste saznali da ne možete imati djece u braku, da je bilo i onih koji su vam davali savjete kako doći do djeteta, onim drugim putem. Kako ste, kako ste prošli tu dionicu života, znamo da smo vjerojatno nudili neke alternativne metode, umjetna oplodnja. Evo, možete nam malo o tome, jer puno je onih koji su zbilja također na takvom jednom životnom razmeđu nemaju djece, a medicina i liječnici nešto drugo savjetuju što nije moralno i što nije po nauku naše crkvenog naučiteljstva. Da, istina. Ja sam, dakle mi, prošla sam iskustvo kada su bili rijetki, rijetki liječnici koji nisu to predlagali. Ono što je meni šokantno je što kada mi jednom odlučimo zauzeti stav o tome i dođemo i znamo u svom srcu da mi to ne želimo učiniti, da reakcija liječnika bude strašna. Od osuđivanja, nerijetko napadanja fizičkog, da, verbalnog vrijeđanja, što je meni bilo jako, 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 jako šokantno. I ja sam tako jedanput dakle, za vrijeme slučajnog pregleda, jer sam bila hospitalizirana dva tjedna u Mostarskoj bolnici, dakle, doživjela da sam bila prisiljena reći liječniku da je prava sreća da živimo, za njega sreća da živimo u Bosni i Hercegovini, da živimo u nekoj normalnijoj, uređenijoj državi, ja bi ga tužila, i on bi izgubio liječničku licencu jer meni je strašno dakle ako želite reći ako kažete ok ja to ne želim ja sam vjernik ja ne želim dakle pristati na to a nijedan liječnik kada vam savjetuje umjetnu oplodnju neće objasniti nijednoj majci budućoj ni ocu što se tu točno radi neće im reći kakav je to proces neće im reći ni slušajte to u katekizmu katoličke crkve kaže i to se smatra smrtnim grijehom dakle da mi to ne bismo trebali učiniti uh, neće im to tako predstaviti predstavit će im to kao paketić u kojem će oni dobiti dijete na kraju tog paketića i naravno da će svaki roditelj koji se suoči sa bračnom neplodnošću ako nije dobro informiran ako nema tu pozadinu dakle da, se on, da će se on odlučiti za da. to. više u neznanju da. i u nedostatku pravih informacija. Da, ne? da, a prava istina je da se dakle tijekom svakog, svakog, svake umjetne oplodnje dogodi i nekoliko dakle, dakle nekoliko zametaka bude ubijeno ili smrznuto ili ih kasnije jednostavno odbace. Dakle, kratko rečeno, o tome nitko na putu da dobijemo jedno dijete, na neki način moramo ih nekoliko ubiti. Da nerijetko deset, nekada čak i petnaest. Što je strašno. Što je strašno. A to se ne govori roditeljima? Nikada. I isto tako, dakle, ja sam se osjetila, ono, osjetila sam da gospodin želi da ja o tome pričam otvoreno, da ja to kažem parovima, jer imam veću snagu kada im to kažem ja, nego netko koji ima četiri ili djece. Vi ćete tu osobu koja ima četiri ili djece pogledati i reći, pa dobro, ti imaš svoju djecu, Šta si ti došao meni? Ili zašto ti meni to govoriš? Ja želim imati dijete to vam nitko neće da nas tako predočiti. A ja mislim da je to uh, velika ram, rana i velika trauma za majku. I da, i da naravno, kasnije kad se dječica taj rode umjetnoj plodnji, mislim, to su dječica... Oni su svakako Boži i dar. Djecu ne treba osuđivati, ne treba osuđivati ni roditelji koji su se odlučili ipak za to ali mi se trebamo nekako pobrinuti da kao društvu u kojem živimo pogotovo mi koji živimo u toj katoličkoj sredini da možemo javno svjedočiti o tome trebamo se boriti da imamo što više liječnika koji će biti liječnici u službi života i koji će biti liječnici koji će doista gledati tu uh, duhovnu dobrobit prije svega a ne eventualno materijalnu korist koju će zaraditi klinika jer ti procesi nisu jeftini dakle to su jako jako skupe da, metode i treba jako više tražene puta metode. ići ne uvijek prvi put tako je dakle tu se događaju velike, velike psihičke traume za žene i za majke. Veliki strah, velika neizvjesnost, kasnije strah od razočaranja, zašto nije uspjelo. Vrlo često se dogodi čak i razdor koji nastupi u braku. Poslije toga mi smo imali puno svjedočanstava bračnih parova koji su zbog financijskih poteškoća koje su dobili kasnije jer su morali dizati kredite, došli praktično do razvoda gdje samo može pomoći čudo i dakle, Boža milost. Dakle, gubili su na neki način i na moralnom, da. a onda kasnije i na materijalnom povrću. Tako je, tako je. U svakom slučaju budu gubitnici sa nečim što nije prirodno. Bog je to sve nekako smislio lijepo u početku. I evo i tematika o kojoj večeras ćemo pričati, i da. pobačaj. Dakle, ni do toga ne bi došlo da se mi svi pridržavamo tih Božih zakona. Da se živi predvračna čistoća, da se ne razmišlja o i o plodnji. Dakle, neplodnost se danas postavlja kao jedan od gorućih problema. Dakle, govori se o bijeloj kugi upravo zato što je i puno bračnih parova sve više i više ima baš taj problem sa bračnom neplodnošću. Onda se ljudi mogu pitati u čemu su uzreci toga. Da, Jesu li. To je, to, je, to je taj moralni nered da, prije brak. Da, jesu li u načinu života koji živimo prije braka ili su možda posljedice nečega što mi konzumiramo danas, sigurno je sve to pomiješano. Naravno da je bilo neplodnosti i prije, ali se nije sigurno postalo u velikom broju kao danas. Da ovdje te, možda trebamo naglasiti da ne bi netko bio u konfliktu savjesti, sva djeca koja su rođena i danas žive i slušaju nas, iz umjetne oplodnje su jednako vrijedna djeca Tako kao je. i svako drugo dijete Tako ali je. mi govorimo i onim drugim braći i sestrama od takvih koji su nažalost od liječnika morali biti usmrćeni Jest. da bi se jedno rodilo i jeste to je veliki, veliki problem. O tome se recimo kada se govore statistike za pobačaje koje su strašne, tu se nikada ne kalkulira. Dakle, nije nikada uključen, uključena statistika uh, umjetne oplodnje, niti statistika onih pilula za dan poslije koje su, ne. dakle, svima predstavljaju kao posve normalno sredstvo. O stvari su abotivno sredstvo ili spirala koja se koristi kao kontracepcija koja je manje više raširena. Dakle, to nije uračunato u te službene statistike ne. o pobačaju koje su apsolutno zastrašujuće. Da, kada i pogubno je te da danas imamo nažalost roditelja kojim dijete u nekoj dobi kad oni smatraju da su premlade zatrudne, da onda čak roditelji savjetuju ili nagora, nagovaraju, prisiljavaju čak svoje dijete na pobačaj, što je strašno. Jeste, Jeste danas je, danas je uh, mi smo nakon, prije nego što smo ušli u ovo, uh, svi volonteri i, i sama ja imali smo intenzivna iskustva koja su nam pokazivala kako uh, danas dakle te trudnoće koje se dogode koje su neželjene trudnoće pod navodnicima neželjene trudnoće dakle manji broj onih koji se odluče za pobačaj su djevojke a puno veći broj su dakle žene majke one koje već žive u obiteljima i nerijetko su upravo roditelji ti koji savjetuju ili čak i majka ili svekrva ili muž muškarac to je strašno, to je uh, patin Matko Glogović, dakle on kaže da je krug osoba koji je zahvaćen sa i samo jednim jedinim pobačajem, najmanje od sedam do devet osoba. Od sedam do devet osoba. Da savjetnika polupod... I, oni, da. i oni koji zapravo nisu ni spriječili ako netko s vama razgovara u kavu da to namjerava planira, a vi ste da. možda šutjeli da. ili ste rekli pa učini što želiš da ste Dionik pobačaja. Mi smo sudionik pobačaja, apsolutno uh -huh. tada, uh, mi I to smo je teški grijeh i moramo zbilja Jeste. Danas trebamo. Veliki da. Mislim da trebamo da trebamo uh, prvenstveno uh, biti osposobljeni da budemo svjedoci u svijetu u kojem živimo. Danas nije lako biti svjedok. Možete svjedočiti pa vrlo često poslati krivu poruku ljudima. Možete biti neautentični nitko koja je neautentičan, dakle, neće naići na odobravanje okoline. Takve ljude se jednostavno prekriži vrlo brzo i nekako, li isključi ih se. A ako vi nekako trudite se živjeti taj neki staložen i normalan život i uz sve to, dakle, svjedočiti hrabro, bez ustročavanja, jer mislim da to dakle to se od nas očekuje. Mi smo danas moramo biti produžene ruke. Gospa uvijek kaže da mi dakle moramo biti apostoli njezinih poruka. Što znači apostol? Apostol znači da ću ja dakle nositi te gospine poruke, da ću ja prenositi poruku gospinih poruka. A to nije lako. Nije lako kada se nađete u društvu i kada u društvu svi pričaju o spirali ili o piluli za dan poslije progovoriti. Onda smo mi onako jeli. Svi mi gledamo taj ljudski naš aspekt prvo pa kažemo. Mm, što sada ako ja sad nešto kažem neće me pozvati više na večeru Ili ako ja nešto posvjedočim onda će me automatski proglasiti konzervativnim nazadnim. Baš u takvim situacijama trebamo se uvijek boriti da znamo reći prave riječi, da možemo hrabro svjedočiti, jer možda upravo o našoj rečenici ovisi sudbina nekog da. života, neke obitelji kada bi toga mi bili svi svjesni da zapravo stalno mi govorimo da svaki naš pogled u sebi nosi odobravanje ili zabranu nečega. Da, da. Mm -hmm. Baš to živo svjedočanstvo, svjedočanstvo života koje mora postojati da. i evo ta autentičnost, autentičnost će doći samo isključivo mm -hmm. iz vjetskog života i iz našeg osobnog iskustva koje je prožeto vjerom. Da volio bih saznati te, kao i naši slušatelji zašto ste se vi odlučili tako angažirati besplatno, razumije se, darovati svoje vrijeme, svoj kapacitet, slušati možda i prigovore, osude i 40 dana za život. Gdje ste vi dobili poticaj za to? Kako se to dogodilo? Je li vas neko nagovarao ili ste zbilja osjetili nešto unutrini E, teja mora biti ta Evo ja bih rekla dakle Kao i većina stvari kada Bog nešto želi Mi vam se onako svojski opiremo tome Ja sam godinama dakle Kao i većina ljudi znala sam da postoji pro-life pokret Pokret za život Ja sam smatrala da sam moj angažman na tome treba biti tako da ja povremeno pošaljem neku materijalnu pomoć mm -hmm. I to je to Ništa više od toga Znala sam da to je jedna od najtežih borbi i da je to borba za život. Znala sam da to je jedna od najintenzivnijih borbi. Ja sam razmišljala, ok, ne bi ja to baš. Neka mene u mom komotnom, lagodnom životu, pa puno je lakše imati neki jednostavan život. To onako lagodan po svojim mjerilima. Ali, evo, Međugorje je zaslužno za to i upravo Uh, prošle godine tijekom seminara za medicinske osobne liječnike tu je bio uh, pater Marko Glogović koji je veliki pro aktivist, svećenik Pavlin, uh, osnivač udruge Bethlehem na području čitave Hrvatske, sada je ta udruga uh, registrirana i, i u drugim zemljama. Dakle, pater Marko je došao na seminara, ja sam uh, čitala rado njegove kolumne uh, i samo prevodim za neki potale gdje on piše, tako da smo onako... Pra recimo pratila sam ga ja tako čitam njegovu knjigu pa dana prije nego što će on doći i čitam kako u toj knjizi dakle sad je li sve to Bog slaže. Ja sam prije toga otišla u Libanon. U Libanonu sam bila na grobu Svetog Šadbela. Prijatelji iz Libanona su mi poslali relikvije, dakle prvog razreda Svetog Šadbela, koji je jedan od velikih, velikih svetaca, čudotvoraca i čudesa se dan danas događaju ogromno po njegovom zagovoru. Ja primim te relikvije i shvatim to nije za mene. To je namjena nekome drugom. I upravo taj koji je bio, dakle osoba koja je, uh, kako je to došlo, kako se dogodilo, čitam knjigu Patida Marka i u knjizi on kaže kako je njegov najdraži svetac, Sveti Šarbel. I ja onda napišem prvi put, dakle to je bila jedna moja komunikacija prema Pater Marku, napišem u mail i kažem da ja tu radim, da ću ja prevoditi seminar, da ja imam dakle, materijale o Svetom Šarbelu, relikviju i još neke sitnice, to ću sve ostaviti za njega. Seminar je prošao, ja sam ga vidjela ko što su ga vidjeli ostali sudionici seminara, ali nakon tog seminara Pater Marko dakle a, Napisao pismo meni i mom mužu I rekao da on već Dugo osjeća da gospa nekoga Priprema ko će raditi to što on radi U Hrvatskoj, baš za područje Međugorje i Bosne i Hercegovine I on je rekao kako sam ta osoba Ja i, i moj muž I pitao nas onako otvoreno Jesmo li mi spremni za tu borbu Tada Dakle ja bih rekla da to je bilo jedan od Najčudesnijih trenutaka u mom životu Uh, ja naravno nisam mogla ništa odgovoriti dok nisam pitala svog muža moj muž je reagirao ono oduševljeno apsolutno potrebno da idem u to onda ja kažem pa dobro jel ti znaš šta je to <laughs> pa sam ja pala počela jeli, sebe ograđivati pa to ti je grozna borba to je borba do, do zadnje kapi krvi to, to nije tako lako Tu su jako veliki napadi tko zna šta će biti od nas uh, i tako ja kao želim da on to uh -huh. pristane ali ja ne odgovaram i onda smo mi dakle malo smo jedno duže vrijeme uh, molili da vidimo je li to tako treba biti i nekako se sve poklapalo i slagalo u tom pravcu i svejedno ja sam evo nama je trebalo više od godinu dana da nešto poduzmemo uh, ali onoga trenutka kada sam ja dakle čula uh, osjetila taj svoj poziv to je bilo kao, dakle kao strijela koja prebode srce ja sam zvala sam neke svoje prijatelje koji su svećenici pitala ej pa kad se ti osjetio da ćeš postati svećenik se ti osjeća ovako <laughs> Ono ne možeš spavat ne možeš jest ne možeš misliti stalno misliš na to misliš što nisi učinio koliki te čekaju što trebaš učiniti i ja sam onda kao je napisala sam pate Marku rekla sam mu pate bil ste li primili ovu izgubljenu ovčicu koja želi doći u taj tor i da li joj svoj blagoslov i mi smo da otišli na sabot za nerođene 12. rujna ove godine i tada je bilo jasno dakle, da trebamo se... Prvo što smo mogli učiniti bilo je organiziranje ove kampanje koja je počinjala 23. rujna, za koje je inače potrebno najmanje 3-4 mjeseca dobre organizacije ali evo, dragi Bog, svojom milošću je dopustio da se to kod nas dogodi za nepunih 12 dana organiziranja. I mi smo, evo, krenuli sa tim. Idući tjedan u udrugu Betlehem za područje Međugorja Bog i Bosne hvala. i Hercegovine. Tako da imamo još puno, puno, puno planova, ali evo to nekako se dragi I bogi gospodine... Zanima nas kako ste vi djelovali kroz tih 40 dana gdje ste bili u Mostaru pred bolnicom. Tako je. I sada šta ste radili? kakav je bio program... Kakve su bile reakcije ljudi, prolaznika, liječnika, medicinskog osoblja, majki? Da, 40 dana za život kao inicijativa ima svoj zadani program. Dakle, mi ne izmišljamo nikakvo ponašanje, nego slijedimo model koji je zadan i isti je za čitav svijet. Prvi element, molitva i post. Drugi element, miroljubivo brijenje. Treći element, osvješćivanje lokalne zajednice. Mi smo u Mostaru imali uvjete kakve nitko, ali Sada sto posto mogu reći uh -huh. Nitko nema Dakle, molitelji čak i u Hrvatskoj Stoje nerijetko izvan kruga bolnice Mi smo imali takvu Dakle, podršku ravnatelja Koji je nama rekao Ej, ako vam je hladno, st dajte stanite unutra Nemojte biti vani jer vam je hladno uh, Molitelji u Kanadi I u Americi Na puno mjesta moraju biti udaljeni Najmanje 50 metara Nekada se čak stavi uh, žica da se ne I vidi. zid da se njih ne, mm. ne vidi Da oni ne bi mm. mogli nešto reći ili da ne bi se netko njim mogao obratiti uh, Mi se nadamo Kako to neće doći još skoro kod nas Iako nekako evo smo Da se sve to širi i dolazi Ali uh, ljudi su Dakle ljudi su reagirali volica jako dobro Uh -huh. Izvrsno, rekli bismo i onda smo mi tu došli, dakle prvi dan kampanje je bio 23. rujna 40 dana, prvi studenog je bio zadnji dan kampanje i uh, imali smo pošto nismo znali kako će to funkcionirati ja sama sam praktično to pokrenula sa par ljudi i mi smo rekli hajde idemo mi tri sata biti na brdjenju, uh -huh. inače treba biti 12 sati, dakle 12 sati je minimum koji se zahtjeva i ti 12 sati nije uopće bez razloga rečeno, dakle točno se zna zašto 12 sati, zašto 12 sati uh -huh. bi moralo biti i koji su to sati kada se treba pokreti to vrijeme kada dolaze majke uh, na pobačaj, nažalost. Ja se obično ti pobačaj obavljaju nekom vremenu uh -huh. van rada bolnice. Da, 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 da. Mi smo zabrali prvih 30 dana uh, vrijeme koje je bilo vrijeme posjeta, dakle od 2 do 5, a kasnije zadnjih 10 dana smo bili tamo 6 sati uh, od 11 do 5. Stajali smo na ulazu u bolnicu, Imali smo znakove koji su bili apsolutno miroljubivi, nimalo osuđivački, najagresivniji uvjetno bi se moglo reći najagresivniji znak je bio molitvom zaustavimo pobačaj svi drugi su bili sa citatima iz svetog pisma skroz miroljubivi nježni sa lijepim slikama onako baš majčinski Jeste na da mm -hmm. mi smo molili pred bolnicom ali u tišini mm -hmm. nismo molili na glas onda drugi veliki blagoslov koji smo imali je uh, kapelica. bolnička koja je nama dakle bila dostupna i otvorena stalno i onda smo nekako u vrijeme božanskog milosređa spontano smo počeli od prvog dana silaziti u kapelicu jer da se je bilo od samog početka ogroman broj pred bolnicom nekada bi nas bilo toliko da ne bismo mogli stati na prostor ispred bolnice i to su doista reakcije koje su nama bile uh, mimo svakih naših očekivanja dakle ono kad zamišljate neki najbolji scenarij pa ovo je sto puta bolje od tog najboljeg scenarija i onda su dakle molitelji počeli silaziti u kapelicu u bolničku kapelicu mi smo tamo dakle počeli moliti božensko milosrje tu je se rodila jedan od prekrasnih plodova ove inicijative, a to je da smo mi kroz tu molitvu uh, odlučili, nekako došlo nam je, stalno nam je dolazilo, pa ono, kapelica divna, krasna, presveti sa kravim tu, raspelo je tu, oltar je tu, slavi se sveta misa, ali nema gospino kipa. I nekako smo, stalno smo vidjeli tu taj gospin kip, Uh, koji bi trebao biti tu. I onda smo pitali dozvolu dakle, svećenika koji je bolnički kapelan, Don Rade. On je rekao, pa vi to morate pitati biskupa i biskupskog tajnika. I onda sam ja tako, jeli, molila se i, dakle, napisali smo službeno pismo. Otac biskup je bio oduševljen, dakle, našim poticajem koji je došao u molitvi da baš tu treba biti gospa, bezgrešno začeće. Uh, taj kip bezgrišnog začeća gdje je ona sa otvorenim rukama zbog svih onih majki koje su imale spontani pobačaj, zbog svih onih majki koje su imale uh, abortus i zbog svih onih majki koje ne mogu začeti. Da oni nekako nađu svoj mir i, i svoj spokoj u blizini tog kipa. I evo, uh, imat ćemo svečani blagoslav kipa na svetikovinu bezgrišnog začeća kako je sam otac biskup odredio, to nam je ono vijest koju se tako jako, jako, jako radujemo i veliki blagoslov. Dakle, imali smo podršku oca biskupa, podršku svih župnih ureda na području grada Mostara i šire, svih svećenika, bez obzira jesu li oni djecezanski ili franjevački. I to je nekako jedan od ogromnih plodova ovoga što se događalo u Mostaru. Dakle, da vam na istom mjestu budemo mi predstavnici četiri, pet različitih župa, ja nisam baš imala puno da, prilike da, to krasno. iskusiti do sada i, i to a, je baš, baš, baš lijepo. Osim toga, sigurno je bilo onih koji su vam prilazili, ili bilo onako izravnih prilaza vama, majki ili djevojaka koje su htjele učiniti pobačaj, da su s vama razgovarale i odustale? Ne, mi nismo imali nijednu takvu situaciju, imali smo samo dakle svaki dan Najmanje jedno svjedočanstvo onih koji su počinili pobačaj. Kako došlo? Dakle, su su, da, oni su došli oni bi rekli da žele stajati s nama, da žele moliti da nitko više ne učini ono što su da, oni i kako učinili. Kako su ta možete li ukratko iz svih tih svjedočanstava izgovoriti najbitnije? Što te majke i osobe koje su učinile pobačaj govore? Kako se osjećaju? I očevi koji su nagovarali I očevi, da, da pobace. Da, da. Dakle, imali smo u prvim danima isto tako oca koji je došao sa dečkom i rekao to je dijete ko, za koje sam ja nagovarao svoju ženu da ga pobaci dakle to vi se kad to čujete smrznete se mm -hmm. uh, kad vidite reakciju na ljudima kako ljudi dakle, kad vide taj znak molfon zon pobačaj i nas kako stojimo i molimo vi vidite da se nešto na njima prelomi da se oni apsolutno promijenu, promijene dakle nešto, nešto ih gane imali smo svjedočanstva kad vam priđu ljudi i kažu ono svaka vam čast ali gdje ste bili prije par godina Uh -huh. Ono, dakle da smo Mi tu stali prije par godina Možda taj dečko ne bi nagovorio ne, ne bi svoju curu Ili uh -huh. svoju ženu ili, ili bilo koga drugoga da ili sestru Mi nismo znali koga je ona govorio Ali očito je nekoga nagovorio Jel to je bilo njegovo dijete ili kako Ali ono, takvi smo imali smo svaki dan Najmanje jedno takvo svjedočanstvo Imali smo ženu koja je uh, Učinila dva botusa koja je stala s nama Gotovo svaki dan Dakle Njihove priče su stravične priče. Traume koje oni imaju, rane koje oni nose, iskustva koja oni imaju, iskustva djece koja su njihova djeca, koja su se rodila nakon te djece koje su njihove majke pobacile, su stravična. Dakle, oni nose rane. Dakle, to dijete, brat ili sestra, nose ranu i posljedicu toga što se dogodilo možda prije 20 godina jeste li imali susrete sa ginekolozima, liječnicima, ili s razgovarao? Da, imali smo susrete, imali smo, dakle, jedan Kako su tu iskustva? Uh, imali smo, dakle, tu smo, većina liječnika, imali smo najmanje 20 liječnika koji su nas došli fizički podržati, stajali su s nama, ili bi došli i kratko izmolili molitvu, ili bi samo došli i rekli, ok, nemamo vremena, zauzeti smo, ali super da ste tu. Uh, to je bilo jako veliko. Neki od njih su bili ginekolozi, neki su bili uh, pedijatri, neki su bili sa drugih odjela, ali u svakom slučaju je bilo jako dobro njih vidjeti i čuti njihovo, njihov, njihov pozitivan komentar na to što tu oni vide i svjedoče. Uh, imali smo iskustvo jednog mladog uh, uh, liječnika koji uh, razmišljao je o specijalizaciji ginekologije, ali kada je dakle, shvatio što se događa kada se događa abortus i kako i ginekolozi su nevitko prisiljeni to raditi, osim ako se ne, ne, ne učine priziv savjesti, on je, dakle, on je rekao ja to ne mogu zamisliti, ja ne mogu zamisliti da ljudsko biće to radi. On je gotovo počeo plakati, mladi liječnik, specijalizant. Tako dakle, da ja bih rekla da, da ako nije bilo tog fizičkog spašavanja života, Puno toga je se pokrenulo. Da, puno plodova sigurno. Jako puno, ogroman broj plodova. I što dalje? Dalje... Evo, udruga Betlehem i <laughs> da. kako dalje? Uh, udruga Betlehem će stajati iza svega toga, dakle organizacije i budućih inicijativa 40 dana za život sljedećeg kampanja počinje 10. veljače. I tada kad počne ta kampanja, opet ćemo biti tamo četrdeset dana, dakle do, do Cvjetnice uh, Ta je korizmena kampanja koja baš prati korizmu Mi se nadamo kako ćemo tada biti 12 sati pred bolnicom. Opet pred bolnicu? Da. A jeste li razmišljali ići negdje drugdje jer ipak i kod nas ovdje imamo privatnih ginekoloških radnji da odete barem jedan dan, dva pred te radnje? Da, mi da smo... sada možda istražite gdje se možda negdje potajice u nekakvim prostorijama, možda nekim poliklinikama rade pobačaj pa da idete tu. Mi već imamo saznanja i gotovo da nema ginekološke ordinacije gdje se to ne čini nažalost. Uh, -huh. uh isto tako znamo da po iskustvima ginekologa uh, što iz Hercegovine ili ili iz, o, iz ostatka zemlje uh, rijetki su ginekolozi koji su za život. Uh, imali smo priliku razgovarati s jednom ginekologicom koja je rekla da njoj više i ne dolaze djevojke jer ona radi u klinici i dakle one dolaze naručuju se na dakle radi u bolnici radi i u privatnoj klinici oni se naručuju na pobačaje ali više ne zovu nju jer, ona zna, jer znaju da je njezno opredjeljenje za život i znaju da je ona njih odbijala ali evo nekako je bilo dobro što smo se uspjeli povezati s nekima pa smo im rekli sljedeći put kada imate takav slučaj, dakle molim vas da date im naš broj telefona ili nas zovnete, da mi nju zovnemo. Dakle ovdje vam se, kako Pater Marko kaže vrlo često, to bude ranje kao iz američkih filmova. Ono, Uh, treba reagirati brzo, treba reagirati promptno, treba reagirati sa svim mogućim snagama, najviše sa pomoći Duha svetoga dakle da se uhvati ta mlada djevojka koju netko prisiljava na pobačaj. I uh, vrijeme kada obično netko sazna da je pobačaj zakazan, što kod nas u Hercegovini, što u Hrvatskoj do, do trenutka dakle, da kada je pobačaj doista zakazan i onog trenutka kada saznamo eventualno mi kao potencijalni molitelji ili spašavatelji tog života je vrlo kratko. Nekada se radi o jednoj večeri ili jednom popodnevu ili maksimalno 24 sata. Vrlo je važno djelovati, djelovati brzo. Jasno, Tako odvažno je. i brzo. Tako je. Tu vam je potrebna sva logistika, tu su vam potrebna i auta, i mobiteli, i nekada, evo, pater Marko je često znao pričati kako je jedna djevojka, dakle, bila spašena kroz požarne stube. Dakle, ona je bila u bolnici i tamo su bili roditelji koji, je, koji, su čekali. Jedini dečko nije htio da ona, da ona pobaci, a roditelji su bili na to, dakle, oboje za, to, za tu opciju. I ona je spašena preko požarnih stuba. Odvedena u sigurnu kuću, rodila dijete. U vremenu, dok je došao porod, svi su se obratili i svima na koncu bilo drago da je se to dogodilo, a ne nešto drugo. Kakve velike milosti. Da. Mi ćemo te ja sada pozvati naše slušatelje. Vjerujem da će biti onih koji će nešto moći reći, biti znak podrške i vama, vašoj inicijativi. Čuli smo zbilja te ja puno od vas od onog vašeg zbilja stanja, bolesti, suočavanja sa teškom dijagnozom, pa poziva na obraćenje i obraćanja milosti koju doživljavate u svom životu. Od ovoga što ste sada svoja pleća i svoje srce dali u inicijativu, zbilja je velika stvar. Želimo, dragi slušatelji, čuti i vas, vjerojatno ste neki, možda i vi, dio ove slične priče ili želite nešto te upitati, savjetovati, kazati evo kako vi doživljavate ovo što govori jedna supruga koja živi u braku, a evo nema djece, znamo zbog čega, tako ih želi, ali opet je sretna i zadovoljna. Također možete prokomentirati što vi mislite o pobačaju, bojstvu, nerođene djece, kako druge savjetovati, odgovorite da to se prestane činiti. Slobodno nam se javite, naš telefon je otvoren 036 653 581. Pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Dakle 036 653 581. Rado nam se javite, evo budite glas i javnosti da se čini dobro, da se zaustavi zlo, da svi pomalo progovorimo. Te ja naravno da život nas vodi puno e, svojim putem i da nekak, nekako mi mislimo moramo mi sve sami. I vi ste kao osoba shvatili da puno toga trebate raditi drugačije, naći vremena i za sebe, za molitvu da bi mogli biti u službi Boga i dobra, i čovjeka i gospe. Da, to je uh, za mene bilo, dakle ovo je... Uh, ovo iskustvo, ova inicijativa, ovo što je krenulo Meni je točno jasno kako je Dakle kakav je Boži taj plan bio Kako sam ja Dakle radila sam jako puno I onda sam a, nekako prestala raditi Toliko koliko sam radila Odlučila sam više vremena volontirati Manje raditi jer mi je se nekako činilo da je nemoguće Raditi iz dana u dan I služiti Bogu na način na koji da. je meni tako osjećalo Primit ćemo nekoga slušatelja može. Pa ćemo nastaviti upravo tu važnu vašu temu Halo Hvaljenica si, si Marija. Uvijek je bio, hvala. Nježana je iz Čitluka, susjeda. Je to drago, Evo ja sam sretna večeras izuzetno. I želim stvarno reći Bogu dragom hvala za jednu takvu susjedu koju imamo ovdje blizu. Živimo. Nisam do večeras znala pojedine stvari, nažalost. Eto, živite u blizini, a ja niste znali dok nije ovdje jeste, ta. To je lijepo Jeste, jeste. Mm. Znam da je dobra osoba i pozitivna i, i posebna stvarno, ali večeras, joj, moje srce je ogromno, ogromno. Šta ću vam reći? Želim joj puno Božeg blagoslova i vama i njoj, evo. Hvala, dragom Bogu, da imamo takve osobe u, u blizini, da žive u blizini nas. Evo, evo hvala, Teja, pozdravit ćemo, jel' tako? Da, naravno, hvala vam. Eto, evo, svako hvala. vam dobro, laku noć. Hvala lijepa, svako vam dobro. dobro. Evo, i vi drugi možete slobodno nazvati, i kazati što vam je na srcu i na duši. ste ono što je Teja govorila, zbilja je važno, važno znati i shvatiti Teja da... Moramo neke stvari ostaviti Da bi puno više dobili počeli ste to govoriti Kako ste puno radili Onda shvatili treba nešto raditi Iz ljubavi, volontirati Da, da bi mogli Bogu služiti Da, meni je to bilo Dakle, kao posljedice obraćanja Došlo nužno Dakle, tog inicijalnog obraćanja Ja sam shvatila da je vrlo teško Pogotovo u Međugorju Jako teško pratiti taj život Gospe i onoga što nam Gospa govori I to primijeniti u svakodnevnom životu i u redu, može netko reći ok, pa to radimo preko sezone, ali onda kasnije jel, imamo vrijeme za odmor i to sve. Kako vrijeme prolazi i taj žrban se biva sve veći i da, veći. I vrti, se. I vrti se. I sve manje ostane tog, mal, tog prostora za nas. Zato je nekako jako bitno napraviti tu distancu ako možemo, a kroz to ćemo dobiti slobodu. Da, znati stati da bi puno drugoga mog mogli započeti. Idemo do slušatelja. Halo. Hvala, Resi Marija. Uvijek je hvaljen. Zove slušateljica iz Linca. Dakle. i samo hvale i pohvale naj ono što sam sad poslušala od vaše gošće da Bog blagoslovi njeznom daljnom radu ja sam imala primjer i samo bih htjela odgovor na to prije deset godina, jedan je muškarac, mama njegova je prijateljica, bila trudnica i on je mene pitao šta da radi oče abortus ja sam rekla to nikako ne daj Bože, ono, to treba spriječiti, ali on je poslije mene rekao da ona to napravila. Meni je teško, ja baš prije mjesec dana sam pošla moliti baš od Marka Glogovića, imam knjižicu, za, baš za nerođeno dijete svaki dan, Bogu hvala da me nadahnu da to molim. I šta bi sad trebala sa ovim djetetom, što je ta cura učinila, da li da kao duhovnoga posvojim i molim ili ne znam, to me baš stalno u mislima da, mi ćemo imati, evo, baš lijepo da ste to spomenuli, uh, iduće godine, u mjesecu lipnju će biti seminar, prvi međunarodni pro seminar ovdje u Međugorju, vodit će ga pater Marko Glogović. Jedna od točki na programu će biti baš duhovno posvojenje tog djeteta nerođenog to smo mi svi pozvani učiniti isto tako se često govori kako to dijete bez obzira dakle što je ubijeno treba ga krstiti u duhu to je onako svećenici to znaju lijepo ispričati dakle to je jednostavan čin koji može svatko od nas učiniti ako roditelji već nisu otvoreni a mislim da nekako najvažnije je da mi molimo dakle da se dogodi obraćanje te majke i tog oca da oni spoznaju što su učinili i da nekako da oni odu i na sakramena cvete ispovjede, evo, uh -huh. bezgrešno začeće godina milosedja kada je Papa Fran dao da taj mole, oprost da. koji dakle ne mora udjeliti biskup, nego će ga moći udjeliti svaki svećenik, majci koja je počinila to. Dakle, najvažnije je da se istijele nekako njihove rane. A vi ako ih poznajete, možete jednostavno moliti, ne morate da. čak i reći. Pa evo, preporučitim da. da negdje čuju na snimci ovu emisiju. Idemo dalje do slušatelja. Halo? Halo, valjenici Marija. Uvijek je? Dom Pavo Šeker je ovdje duhovnik u Sjemeništu Travniku. Baš nam je drago, Dom Pavo, kako nam je u Travniku? Pa evo, lijepo, lijep sunčan dan, evo, slušam emisiju i drago mi je da ova emisija postoji. Zapravo inicijativa koju sam je malo pratio preko mi Međugorja. E, nekako, evo, kaže, želim podržati i, i kazati hrabro naprijed. Jer to je, vidi se da je, to je ona vjera koja, koja ide u konkretno, koja ide, što kažu, baš u praktično, evo. Tako je, dakle, ono, vjera bez dijela je zapravo mrtva, to znamo vi kao duhovnike, Dom Pavo dobro znate, tako? Tako je, Marija, baš sam se selio najprošle godine, o, zapravo ja ove godine sam selio za klobuku na Marku da, Dan. Da, jesmo, Bogu e, hvala. E, e. Ova, I želim, evo kažem, podržati, ja ovdje isto znam predlagati, kad molim Andžo Gospi na kraju mise, onda kaže da je nakana da se svako začito djete rodi i da prestane ubijanje nerođene djece. E, i odmah mi došlo na, na ideju jer je rekao, da se uključim i ja u inicijativu pa, molite, pa možda i doći čak tamo kad bude, ne znam, nija gdje bude ovaj Evo, bit će nam drago, dakle u četvrtom mjesecu čućete i preko našeg radija bit će nam drago da vi kao duhovnik sjemništaraca zašto ne bismo možda razmišljali o tome da sve naše sjemništarce buduće svećenike iz Bosne i Hercegovine jedan dan dovedemo ovdje ako bude trebalo, ja se mogu pobrinuti za prijevoz tako je Dakle to treba, treba konkretno, treba ići konkretno, ovo je, ovo je baš konkretno što je sama rekla teja, čestitam je, ja, ja znam da to nije lako, da su i te e, početci sa jednim kako rekao neizvjesnošću, pa i strahom, pa i drhtanjem ali da. vidi se u su tu koji se ne mogu ničim mjeriti. Evo. Da i drago dvijek. nam je, o, sigurno je i te i drago kada su evo rekli i svećenici bili uz njih i vi evo sada ne. zovete u emisiju stravnika, sigurno i to je znak jedne velike duhovne bliskosti i podrške. Hvala vam lijepa dom pao. Hvala, vas zbog i samo naprijed. Idemo naprijed Bog vas blagoslova, hvala vam lijepo. Idemo, idemo dalje. Halo? Halo? Izvolite, sad ste vi u programu. Hvala, Nicu, si Marija. Uvijek je. Ja zovem iz okoline Žepča. Izvolite, slušamo vas. Ja imam jedno svjedočenje isto. Evo, čućemo vas, budite kratki, ali da sve čujemo što je bitno. Izvolite. Ja sam spasila jedan život isto. Hvala Bogu. E, ima više od 20 godina taj muškarac koji sam ja spasila život, mladić. E, jedan moj rođak, oni imaju osmero djece. To djece kad je bilo začeto te odlučili su da to djete unište, da ga očiste. Kao imaju puno djece i viška ime. To je bilo negdje srednje djete. Ja sam bila tu, zadesla se kad on to upravo odlučili, bilo je i uplaćeno i sve to. I ja sam, meni je to bilo teško, ja to nisam mogla podnijet. Ja sam plakala, gledala tu njihovu djecu, jedan mali je spavu na krevetu. Ja sam tog svog rođaka pozvala i rekla mu, ubi svog Marinka, ajde ubi svog Marinka. Kaže on, šta je tebi, jesi ti poludla, veli? Ajde ubi to svoje dijete. Pa šta ti je, jesi poludla? Pa kako ćeš ubiti to dijete ono što se nije rodilo? To je isto koji ovo što se je rodilo da ga ubiješ. On je samo mene gledao, počeo na mene I Ja sam opet plakala i dalje plakala. Bilo mu je to teško. Onda je rekao, nemoj više plakat, poslušat ću te. I tako da sam sretna i ja i oni su sretni i sad im je to dijete, oni govori da im je to dijete jedno od najboljih djece. Da, Bogu, hvala. hvala i slava. Hvala vam lijepa za vaše sveočanstvo. upozorit ću slušatelji, nemojte zvati na naš broj radijskog mobitela, jer ne možemo se mi tu javljati. Dakle, samo možete zvati na 036-653-581 na ovaj uobičajeni telefon. Nemojte zvati na naš mobitel, tu samo možete pisati poruke. Idemo hvala. dalje. Halo? Halo? Halo ja sada. Jeste, izvolite. E, ovdje je Gabriel Župa Brestosko Za ovu akciju 40 dana za život mi svaki dan molimo da Bog tima koji tu akciju provode udjeli sve milosti i blagoslove. Ne samo za vrijeme akcije, nego mi to već imamo trajno. Svaki dan, bez obzira 40 dana. Da, da. i u svakoj svetoj misi i ne samo u misi nego u molitvama krunice molimo da se svaki začeti život i rodi to posebno ko se stara Klarisa tamo evo, evo. ja ako smijem ako smijem nešto ovo je početi. sada odgovor na moje današnje molitve ja da. sam danas razmišljala kako moram kontaktirati zamislite Klarise u Bosni i Hercegovini, Karmele koji su tu u blizu, jer je nama doslovno potrebna sva duhovna pomoć. Dakle, e, molitva je najvažnija da mi možemo to činiti što, što je Bog na umje da se učini. I sad vi to kažete. Evo, Hvala vam dragi ne frater, Bosans, na Dragi naš fratar bosanski to kaže. zvali iz Pule, su nas zvali negdje proljetos u onoj akciji. Mi smo njim odgovorili se klarise da smo mi već uključeni na svoj način u tu milosnu akciju. Da, evo, hvala Za vam je... Za se i rodi. Hvala evo, baš tiračam, pozdrav hvala. I hvala, fra hvala. Gabriele, pozdrav vama i svima. Evo, drago je da svećenici s nama već se baš javljaju. Znamo da nas mnogi, mnogi svećenici često slušaju, pa i biskupi, jer od njih dobivam često i reakcije na naše emisije, različitih, naravno, njihovih mišljenja. Idemo dalje, halo. Halo. Izvolite, vi ste sada u programu. Ja, hvala puno. Ko je s nama? Hale, Uvijek je. Eh, Kata Vukoja Žepče. Izvolite, Kate Žepče. Ja, ja sam se bila udala, o, udala sam se i sad, ja je da, 50 da, da. godina, uh -huh. prije 50 godina i radila sam djete u 7 mjesecu, povacla na košavu. Nisam tijela, mislim, to je samo se otkrenulo i tako mi je žao bilo i doktor me odveo i rekao mi je, nikad nećeš više imati djeci a ja sam rodila još tri cure. Smiljko, Ljubcu, Elzabetu, tako divne kćerke, udale su, imam unučat, hvala Bogu. I kad sam vidjela tamo da je žena rodila to dijete, onda sam rekla hvala Bogu, došla u crgu, klekla, samo Bože daj mi normalno, bilo žensko, bilo muško. Da. Ali ga nisam krstila, to mi je žao i, da, i kajem se sada što ga tad nisam prikrižila kad je se rodilo. Niču, Možete i sada, nije to kasno Ni sada učiniti nije ni sad ne. Nije, nije, ne. To nije Evo. nikada kasno za taj čin I Bogu molim ima I on mi je rekao da nećemo djeci Ali ja sam se u Boga uzela Jer sam tri čerke još Evo hvala to je Bogu. divna milost godina, milo 50 mi je godina braka Imam dobrog čovjeka Hvala Bogu, dobro djecu, dobro unučar I Dobar. samo se zahvaljujem Bogu Svaku večer molim kruncu Dobro, to je ja najbolji put Pozdravujem, hvala va vam a posebno Pauša Keriju. On mi je puno pomogao u <laughs> moje bolesti. Drago nam je da ste yes. čuli i, Ajde, i, da je Pauču. Najbolje. Hvala vam lijepa. Evo, imamo puno, puno poziva. Halo. Dobro večer. I dobro večer, izvolite. Ja sam li uključen. Vi je. ste u programu, čujemo vas, drago nam je da ste s nama. I mi je drago ovaj, i da ste vi tu kao domaćin i pozdravljam posebno gospođu Teo i ja joj se divim kao čovjek. Ona je uspjela to samo rijetki uspijevaju samo spoznati koliko može to čovjek samo sebe pobijedila i obratila se i trans, što bi se reklo transformirala. I ovaj ja sam za život, za život i pozdravljam je kao inicijatori su ova inicijativa za život i osjećam, moram da vam kažem cijelo vrijeme da je Teja za mene ja doživljavam kao živu poeziju. I ovaj, htio bih reći posebno ta riječ autentičnost, ja nju zamenjujem da. sa izvornošću. Da, da. Jer da bi, ako je čovjek izvoran, on će biti prihvaćen od bilo koje sredine, a to jeste originalna, dakle izvorna. I dovoljno bi bilo to što je rekla, pa šta je ljudski život, sto godina da živimo, to je treptaj, o kako sam ja to dobro čuo i percepirao. to je gospa regla. Da. Vi ste, vi imate i razmišljanja divna, evo ja da se predstavim, ovaj Ja sam Salko iz Mostara i molio bih samo e, kratki odgovor. Pored Biblije, Starog i Novog Zavjeta, molitve uh -huh. ko, koji su presudni bili kod vas, ovo sam čuo sa da. vašim mužem Marijom, e, svaka čast. Ovaj, šta vi, s obzirom da ste profesorica književnosti i hrvatskog jezika, ovako tri, četiri, eto što vam pada na pamet, što može pomoći čovjeku u izrađivanju sebe od iskim Bilo šta što vi Volite možete čitati, preporučiti. Uh -huh. I da li slušate ozbiljnu glazbu Mozarta ili Čajkovskog ili Dezamsa, ne znam sa šta. Ja vas tu, ja vas taj... tu moram razočarati jer i meni je s <laughs> mojim obraćanjem, dakle ja sam uh, prestala čitati ne mogu reći da sam prestala čitati u potpunosti svjetovne knjige, a sada čitam isključivo duhovne knjige i duhovne romane, dakle romane, životopise svetaca i onako ponekad pročitam neku ovako svjetovnu knjigu, ali to je vrlo, vrlo, vrlo rijetko jer nemam baš toliko vremena, a i klasičnu glazbu uh, znam slušati, volim opere jako i imam tako jednu prijateljicu koja je opet napivačica tako da njezine CD-ove slušam, ona često pjeva neke biblijske psalme i nešto tako, tako da vam ja više slušam da. onako ovu duhovnu glazbu. Dakle, du, du, duhovne knjige, Salko, čitati duhovne. O. Da, da, da duho, pa duhovna glazba pripada da, umjetno. Da, sigurno, naravno, je naravno. I nešto tako druga. Apsolutno, slažemo, Salko. I nešto tako druga. Dobro. Hvala vam lijepa. Hvala vam, Salko. Hvala vam na svakom poklopu. Hvala lijepa. Idemo primiti možda još jedan, maksimalno dva poziva. Halo? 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 Halo. Izvolite, u programu ste. U programu sam Andjelko sa pozdravljam i vas, Mario, kako ste, ste dobro? Evo, Bogu, hvala. Bogu, hvala. Meni je, je čak, čak prije ove emisije moja gošća dala jednu tabletu, malo sam prehlađen i glava me boli, ali slušajte, kad imate gošću žensko, ona ima sve u torbi svoje celu ljekarnu, pa Bogu, hvala. Jeste vi dobro? Jesam, jesam. Izvolite, slušamo vas. Ja, da, prvo da pozdravim ovaj, kad je se napokon već jedna ono Hercegovine je nešto dobro učinilo, a to je ova inicijativa za život, jer ovaj, dosta je danas ovaj, kako kazao, puki i, i politički priča i obećanja. Evo, nešto dobro je se činilo i stvarno Bogu hvala za teicu i za to što je ovaj, dala sebe za tu ovaj, za ovaj, borbu za život. Evo, gleda, slušajući očera se nju i njezin ovaj, to, ovaj, život i tako, dosta puta čovjeka nema djeca i svaki i bilo kod ko nas bi se razočarao i teško je to i ono to ali evo bog je se poslužio time da je ona slobodna žena da se može posvetiti ovoj udruzi za život jer evo gledam s jedne strane dobro da, ovako će Drago, Drago puno je djece. Bilo da ima djecu da, da, da se raduje ko što se raduju mnoge majke ali evo bog je možda za nešto veće da, da, da se raduje možda ovaj djeci ovaj drugih majka koji će sačuvati. Da, da, da. da. dobro. lijepo ste vi to rezonirali. Hvala vam lijepa. Svako dobro. Primit ćemo još jedan telefon. Nemojte više zvati. Jednostavno nemamo vremena. Stalno nam telefoni zvone. Mogli bi primiti tisuću vjerojatno poziva. Halo? Halo. Izvolite. Dobro večer, Katarina iz Austrije. Izvolite, Katarina. Drago nam je da smo opet u Austriji. Slušamo vas. sama učinila abortus prije deset godina i jako sam patila zbog toga i dan danas patim. I evo sad imam troje predivne dičice. Dugo sam razmišljala m, kako da neku pokoru napravim. I evo večeras sam slušala vašu gošću i želila bi se i ja pridružiti u te njezine molitve da i se bi olakša malo dušu. A, dobro. dobro, molit ćemo evo, i svi oni koji nas slušaju večeras jednu malu tihu molitu za sve vas, drage, koji ste imali u tu nesreću to učiniti, ali evo, Bogu hvala, svjesni ste toga i dobit ćete milost, budite mirni. Da, Bog, nikada ne se zaboraviti, Katarina, da se Bog služi našim slabostima i našim grijesima i da ti grijesi mogu postati kao biseri ako ih mi predamo Bogu. I upravo evo iz tog što ste vi to posvjedočili javno na radiju Tu ćete dobiti tako velike milosti milost. To je veliko tako I je. hvala vam na toj hrabrosti I mi ćemo se moliti da vam Bog što prije zacijeli rane A vi ih isto tako predajete Isusu i Mariji I evo možete, možete sudjelovati u ovoj inicijativi Možete podržavati Možete pomoći konkretno neku majku Možete učiniti toliko toga Gdje ćete dobit, dati Bogu zadovoljstvo. Da za za što nešto. ste nešto Hvala da. Vam, Svako vam dobro Svako dobro Evo, nekoliko poruka smo dobili naš radijski mobitel. Jedna osoba hvali papu Franju, njegovo djelo, Druga osoba kaže slušam tiho radio, uspavljujem svoju bebu, ne mogu vas nazvati, ali, Framario, hvala vam na odabiru divne gošće. Evo, nema ništa ljepše nego da vi kao majke uspavljujete svoje dijete dok mi razgovaramo o ovoj temi. E, Teja, što reći, sat i pol vremena razgovarali smo srce ste ispunjali mnogima. Što za kraj poručiti imamo 20 sekundi. Evo, ništa za kraj, ako se ljudi mogu odmoriti dovoljno i tko nam se go želi pridružiti, nije kasno. Sutra ujutro krećemo ispred bolnice u Mostaru, u 9 sati ujutro i pješat ćemo do Međugorja. Imaćemo policijsku pratnju, to je hodnja za život koju organiziramo prvi put. Svi su dobrodošli. I mogu se pridružiti. Da, Ići ćemo pješice i na taj način ćemo povezati ta dva mjesta molitve, mjesto gdje dolaze hodočasnici i mjesto gdje smo mi molili protekli 40 dana. Hvala vam lijepa, bila je ovo dakle, Teja Sušac, voditeljica inicijative 40 dana za život, programski realizator emisije Davor Dragićević, urednik i voditelj Framario Knezović.